Kandidat za gradonačelnika ispred DDS-a Pero Vičan predstavio svoju kandidatkinju za zamjenicu doktoricu Sanju Mlinarić-Vrbicu, a otkrio i kakve bi promjene kao čelnik grada uveo. Jedna od njih je dovršetak gradnje doma za starije upravo na lokaciji gdje se konferencija za medije održala. Ovaj dom, ovo bi se sve najprije porušio, ušao više etaža pod zemlju, napravio tople veze sa bolnicom i sa gore da ljudi imaju gdje boraviti i šetat. Osim doma kojeg bi napravio u tri bloka, napravio bi posebno veliki dio palijative, novcima prije svega evropskih sredstava, jer za to novaca u Evropi ima. Vičan je rekao kako se manje od 40% odluka aktualnog gradskog vijeća u istinu provelo. Odgovorima za to drži vladajuće. Rekao je kako očekuje 12 mjesta u gradskom vijeću te najavio reorganizaciju gradske uprave. Niko neće ostati bez posla. Nitko neće ostati bez posla, ali nitko neće u budućoj u gradskoj upravi vegetirat i primat plaću da je ne zaradi. Kandidatkinja za županicu je Terezina Orlić, za zamjenika aktualni politički tajnik DDS-a Ivan Jelčić. Orlić je ovom prilikom predstavila dio svog programa i poručila kako je dosta monokulture u najjužnijoj županiji. Kakav smo turizam imali? Jesmo li kroz turizam plasirali naše proizvode, našu kulturu, našu baštinu, naše znanje, kreativnost, inovativnost? I to je ono na čemu ćemo bazirati naš program. Lucija Miljanić-Macan kandidatkinja je za načelnicu općine Konavle. Ona je svojevrsno iznenađenje s obzirom na to da je na proteklim izborima bila kandidatkinja HSS-a za zamjenicu nađenika Konavala. Zaštititi Konavle od te bespoštedne komercijalizacije, zaštiti prostor Konavala, ostaviti ga onakvim kakav je, posebno tu mislim naglasak staviti na izrade prostornih planova, na njihove izmjene. U općini Konavle DDS će prvi put na izbore u koaliciji, to sa Strankom umirovljenika. Imam armiju i članova simpatizera i ljudi koji su nezadovoljni, koji imaju 700-800 kuna mirovinu, su male mirovine. Nažalost, mi datiramo kao jedna bogatija općina u Konavlima. Općina Konavle do dana danas nikad nije dala 100 kuna našim umirovljenicima. Kandidat za načelnika općine Župa Dubrovačka je Ivo Žeravica, profesor u turističkoj i ugostiteljskoj školi. Kaže kako se kandidirao jer su u župi stvari iste već 20 godina. Htio bi da se izborimo za naše mjesto, za naš glas, za našu ideju i da ustrajemo u temu i da ako dođemo do tega da uspijemo, ne znam kako bi rekao HDZ, oni to se tako zovu, ali to je neko centralističko uređenje tipa Pjongjanga u mojoj župi i borim se protiv tega i to je dovoljno. Iz DDS-a danas nisu predstavljali liste za izbore, već će to, kako je naglasio čelnik te stranke Pero Vičan, učiniti u predstojećim tjednima. Naglasio je kako su prilikom sastavljanja lista poštivali i rodnu ravnopravnost.